I završili smo uh, drugu sezonu anime serije Kengan Ashura, sezona 2. Uh, o prvoj sezoni i mom utisku nakon gledanja prve sezone sam već pričao u jednom od prethodnih videa, a sada ću vam reći par rečenica vezano za Kengan Ashura uh, sezona 2. Sezona 2 uh, Kengana Ashure se jednostavno nastavlja u manje više istom stilu kao i Kec, a to znači nastavlja se taj turnir i borbe između raznih vrsta boraca. E, ono što je interesantno, u drugoj sezoni e, glavni borac e, Oma Tokita e, se u stvari i ne bori, on leži e, kao u nekoj vrsti indukovane kome. Gdje se njegov šef. Koji je postao njegov šef s okolnosti. Jako brine da će ovaj preživjeti. I razmišlja se. Da ga jednostavno. Otkaže sa turnira. Da ovaj ne bi stradao. Međutim tu su drugi dobri borci. Kao i ovaj. Kako se zove njegov glavni protivnik, bivši šampion, neki očnjak Masuda, tako nešto. O, on se bori, e, protiv koga se on ono bori u finalu? E, da, nekog mnogo zajebanog tajlanskog borca. A, koji je šampion u tajlanskom boksu. Uh, I koga je možda se reći najjedvite jade savladao, a imamo tu i e, druge borce kao što su ovaj ludi kečer, imamo pored kečera ovoga nekog afrikanca sa ovim tatovažama, slep na oba oka, ali čuje nešto mnogo dobro kao ultrasound, vam onamo. Uh, imamo, imamo tu jednog uh, motoristu, bajkera, opasnog i imamo ovog jednog uh, lika koji juri ovoga Tokitu da ga nabije na K i tu <laughs> uh, i on se bori protiv ovog motoriste. Uh, zaista bilo je zanimljivih duela, zanimljivih uh, tehnika, zanimljivih spleta okolnosti. Imamo tu jedan prevrat koji se dešava pred kraj, u stvari pokušaj prevrata koji se dešava pred kraj druge sezone, vezano za vođe tog turnira, japanski biznismena Kengan Ashura. Na kraju toga se pojavljuju i neki kukci, ne znam, neki insekti, neko sranje, neko tajno udruženje, za koliko im nemamo pojma što se dešava i oni hoće ovog tokitu da ga isto i tako dalje. Međutim, on se budi iz te svoje indukovane kome i kreće da šiba dalje. Međutim, i pored toga, a, kraj same se znao nam da je naznaku da je on kao u fazonu ipak dosta teško povređen, ali eto, E, ima neku tu drašnju snagu koja ga nosi fizičku pripremu i tako dalje i tako dalje u svakom slučaju uživao sam gledajući Kengan Ashuru sezonu 2 i stoga je e, preporučujem e, ljubiteljima borlačkih veština anime serija i to bi bilo to i za kraj ću da dam i ocenu od 1 do 10 Uh, sedam i po zvezdica za Kengan Ashuru. Pozdrav svima.